Dobro večer i dobrodošli u emisiju o razvoju znanosti i tehnologije pod nazivom Vivat Akademija. Poznato je da Hrvatsku muči odljev mozgova, s tim u vezi to nam je večerašnja tema. U studiju pozdravljam docenta doktora Marijana Jukića, znanstvenika, mladog našeg znanstvenika, demografa i statističara. Dobro večer i dobrodošli. Hvala na pozivu. Pa evo, što se tiče nekih kratkih informacija o meni. Da, to je vrlo bitno na početku, nešto da, reći o vašem školovanju. Da. Pa evo, moje školovanje bi podijelio u nekakve dvije logične faze. Nakon završene matematičke gimnazije u Osijeku, nastavio sam školovanje na PMF-u u Zagrebu, gdje sam i doktorirao sa 26 godina. I nakon nekog vremena provedenog u hrvatskoj znanosti, shvatio sam da dosta stvari nedostaje i da je potrebno izaći na međunarodnu scenu i steći praktična znanja. Dobro. I nakon toga nastavljam studij na University of Southampton na masteru iz statistike i demografije. I evo, sljedeći korak je odlazak u Australiju. O tome ćemo nešto kasnije. Da. Mene zanima ovo vaše školovanje, prije svega i odrastanje u Osijeku. Treća gimnazija Osječka, prirodoslovna matematička. Kako biste ocijenili taj srednjoškolski domet koji ste dobili kada naravno ste otišli na PMF u Zagreb? Jeste li dobili dovoljno znanja? Srednje školstvo, a posebno osnovno školstvo, da, je veliki resurs Hrvatske. I to je ono što po mom mišljenju i iskustvu trebamo dalje razvijati i koristiti. Ono odlično priprema čovjeka za nastavak školovanja. Međutim, sveučilišni sustav i znanost je ono u čemu je Hrvatska izgubila korak sa svijetom. Recite mi, vi se bavite, odnosno područje vašeg djelovanja, demografija i statistika. Pratite i demografska kretanja, naravno, u Hrvatskoj i uopće među hrvatskim narodom. Opće je poznata činjenica da osjetni pad nataliteta među Hrvatima i to u novije vrijeme. Je li demografska situacija u Hrvatskoj danas doista zabrinjavajuća, kako je neki vole predstaviti u medijima? Da, situacija je zabrinjavajuća, ali smanjenje nataliteta nije noviji proces. To je proces koji se razvija unazad 50, 60 pa čak i više godina. Nakon kratkotrajnog povećanja nataliteta poslije Drugog svjetskog rata započinje taj proces i on se ukorjenjuje u našem stanovništvu uz paralelni proces starenja. To je zabrinjavajuće, ali taj trend ne treba koristiti u kratkotrajne političke svrhe, znači dnevno-političke, što bi dnevno-političke teme, stvaranje nekakvog kaosa, jer stanovništvo je jedan mehanizam i organizam koji ne reagira tako brzo na trenutne promjene i trenutna stanja. Ono u sebi ima određenu energiju zadržanu u toj strukturi stanovništva i ta struktura s vremenom reflektira određene procese. Tako da nema mjesta katastrofičnim scenarijima, ali situacija je ozbiljna i situacija se s vremenom može promijeniti na bolje. Ja sam optimist u tom segmentu. Što bi se trebalo dogoditi da se promijeni na bolje? Pa radi se o čitavoj kombinaciji faktora koji bi stvorili uvjete za jedan takav proces. Znači, ne radi se čisto o ekonomskoj situaciji, da, nego se radi i o jačanju obitelji, o stvaranju određenih društvenih pretpostavki, o integraciji populacijske politike, u mnogim segmentima koji bi onda kroz određene generacije dale određeni efekt. A to možemo reći narednih 30 godina, to je trajanje jedne generacije, toliko vrijeme je potrebno da ti određeni procesi koje smo stvorili dođu do izražaja. Možemo li se ugledati na neke zemlje Europe, odnosno Europske unije, koje smo mi članica, koje su također prije nekoliko godina apostrofirali taj problem? Da, problem je, to nije naš problem samo.
to je problem čitave Južne Europe, čitave Istočne Europe, uh-huh. znači zemalja koje su izašle iz socijalizma. Uh-huh. To je također problem i određenih razvijenih uh-huh. društava u Središnjoj Europi. Uh-huh. Možemo koristiti iskustva skandinavskih zemalja uh-huh. koje su uspješno stvorile su okvir koji omogućuje mladim obiteljima reprodukciju i nekako održivi život u tom smislu. Uh-huh. Da čovjek ne mora briniti. Ne postoji ta razina ekonomske nesigurnosti koja onda sprječava čovjeka u stvaranju obitelji. Uh-huh. Koja dovodi do toga da dijete zamjenjujemo recimo produljenim obrazovanjem ili ulaganjem u neke materijalne vrijednosti. Uh-huh. Tako da čitav niz faktora je potreban da čovjeku pruži tu sigurnost, ali i promjena načina razmišljanja. Prema vama, prema vašem mišljenju, prema onome što radite, istražujete, koliko će biti Hrvata za redom 50 godina, zašto se sve manje njeguju obiteljske vrijednosti, recimo brak, o tom se sad govorili? Da, da. Pa rekao bi prije svega razvoj ovog trenutnog stanja. Znači, radi se o procesu koji je počeo sredinom 20. stoljeća i to je jedan globalni proces. Uh-huh. Razvoj konzumerizma, uh-huh. različitih feminističkih pokreta uh-huh. koje su s jedne strane nagrizli temeljne obiteljske vrijednosti, uh-huh. a s druge strane i ove ekonomske nesigurnosti i krize koje su također uzdrmale uh-huh. tu određenu stabilnost i kombinaciji ta dva procesa došlo je do jednostavno popratnih, do te jedne erozije. Da. Teško je govoriti o točnim brojkama uh-huh. u budućnosti. Uh-huh. Dobro, hoće nas biti manje ili više? Bit će nas manje, ali je teško, ali prilikom takvog zaključka i takve izjave mi donosimo brojne pretpostavke uh-huh. koje ne moraju biti točne. Uh-huh. Mi ne možemo znati kako će se naše buduće generacije, sadašnja djeca koja su rođena, uh-huh. kako će se oni ponašati u reprodukcijskom smislu. Uh-huh. Kolike će njihove obitelji biti i kad će prvo dijete... Sad se nameće isto jedno pitanje, apropo tome, to je uloga crkve u Hrvata. Vezano za kako će buduće generacije reagirati i ovaj odnos prema bračnim zajednicama. Kako je po vama tu uloga? Uloga crkve je dosta bitna i uh-huh. uloga i stvaranje tog jednog obiteljskog ambijenta. Uh-huh. Uh-huh. Međutim, mi imamo također u Europi primjere gdje zemlje koje su tradicionalno kršćanske da. Također su došle u stanje vrlo, vrlo niskog nataliteta. Uh-huh. Primjerice Italija. Uh-huh. Obiteljska vrijednost je tamo na prvom mjestu. Međutim, obitelj nije više ta reprodukcijska zajednica. Uh-huh. Došlo je do određenog poremećaja. Uh-huh. A imamo opet i skandinavske zemlje gdje se ljudi rijetko, slabije odlučuju za formalni brak, uh-huh. a imaju pozitivne rezultate u smislu nataliteta. Znači, na njih se treba onda ugledati, naravno. Tako. A treba na njihovu se, politiku. Treba se ugledati na određene segmente njihove politike uh-huh. koje mi moramo prilagoditi našem hrvatskom okruženju, našem uh-huh. ambijentu. Uh-huh. Jer čisto prepisivanje određenih politika rijetko donosi željene rezultate. Da, pitanje je da li bi ovdje palo to na plodno tlo zbog različitih, možda i čak i mentaliteta drugačije. Tako je. Da. Svake godine sve manje i manje novaca se ulaže u hrvatsku znanost. To svi osjetimo. Kako je danas biti mladi znanstvenik u Hrvatskoj? Nije lako. Veliki su problemi. To su strukturni problemi koji su se razvijali također unazad pola stoljeća. Došlo je do zasićenja sustava, došlo je do situacije u kojoj je svaka nova generacija znanstvenika uh-huh. još od razdoblja komunizma zapošljavala asistente uh-huh. koji su realno nižih obrazovnih kvaliteta od znači, njihovog autoriteta koji ih je uveo u sustav znanosti. Uh-huh. I to se repliciralo više puta. Uh-huh. Tako da je sustav se srozao.
na niske grane. A druga stvar je ta nemogućnost napredovanja koja priječi mladom znanstveniku ulazak u viša zvanja. Jer imamo naprosto obrnutu piramidu gdje je na vrhu najviše redovitih profesora, ljudi u trajnim zvanjima, a jednostavno taj donji sloj asistenata je na neki način smanjen i onemogućen mu je pristup i kvalitetan razvoj. I s obzirom da ste već spomenuto bili na sveučilištu u Southamptonu, kakva je tamo situacija? To je kvalitetno znanstveno okruženje koje tamo možete biti sigurni da ako ste dobri, da će vas taj sustav preuzeti i on će vam ponuditi i napredovanje i rad u jednoj kvalitetnoj znanstvenoj zajednici gdje ćete vi moći učiti. Jer to je ono što nedostaje ovom sustavu. Mladi znanstvenici koji imaju afinitete za napredovanjem, afinitete za razvojem novih ideja, oni su u tom sustavu jednostavno zagušeni, u hrvatskom sustavu. Govori im se ne talasaj, šuti, ne razmišljaj svojom glavom, slijedi ovo što smo mi napravili. Nemoj, znači ostani, prilagodi se ovom sustavu. I to kroz neko vrijeme ubije mladom čovjeku volju za bilo kakvim napredovanjem. I on se jednostavno uklopi u ovaj sustav i on je gotov do svoje mirovine. On zauzima tu stolicu i jednostavno čeka odlazak u mirovinu. I tako završava i tako upropaštavamo čitave generacije novih potencijala. Malo ćemo se odmoriti uz promidžbeni blok i nastavljamo s emisijom. Gledate Vivat Akademiju, gost je docent dr. Marijan Jukić, znanstvenik, mladi znanstvenik, naš hrvatski demograf i statističar. Razgovaramo prije svega o znanstvenoj zajednici u Hrvatskoj, a tako i o toj jednoj poraznoj činjenici da sve više mladih znanstvenika odlazi iz naše zemlje. Rekli smo da svake godine sve više mladih znanstvenika odlazi. Vi ste naumili otići u Australiju, tako ako se ne varam, u Canberru, njihov glavni grad, tamošnje sveučilište. Zašto? Tako je. Prije svega, moj izbor Canberre je posljedica višegodišnje suradnje sa vodećim svjetskim demografima i
Australia National University je bio logičan izbor, budući da se tamo nalazi tim znanstvenika, tim demografa, koji rade na najnaprednijim demografskim metodama, na statističkom modeliranju, na probabilistici. I nadam se da će taj moj boravak tamo dovesti me na tu svjetsku razinu, da dalje mogu nastaviti kvalitetan rad i možda u jednom trenutku i započeti takvo jedno znanstveno polje negdje u Hrvatskoj. A niste li mogli ostati ovdje, raditi na nekom sveučilištu, isto ostvarivati takve mogućnosti i vaše želje zapravo? Ne bi bilo moguće. Zašto? Ne bi bilo moguće. Kada bi ostao na nekom našem sveučilištu ili institutu i kada bi htio pratiti nivo evropske pa i svjetske znanosti, trebao bi prisustvovati različitim konferencijama širom svijeta, znači trebao bi ulagati u svoje obrazovanje, a to nije moguće sa hrvatskim primanjima i sa trenutnom razinom ulaganja u našu znanost. Jer primjerice, ako me kolega iz SAD-a pita hoćeš li biti na međunarodnoj konferenciji u Južnoj Koreji na 2-3 dana, vi kada uzmete u obzir koja su to ulaganja, samo da bi se tamo pojavili, a morate se pojaviti, da, da, jer ako vas nema, ne postojite. Tako da, a osim toga, kvalitetan znanstveni razvoj zahtjeva rad u znanstvenom okruženju u kojem vi možete učiti od starijih kolega. A kod nas se dogodila ta jedna degradacija. Ono što ste pričali, da, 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 da se cvijet vjerojatno odreže, tako da je, se ne bi zasrinilo učitelja. Tako je, tako da, je. Da. I to je jednostavno potreba. Koje su teorije po vama nedostaju na sveučilištu kako bi studenti dobili potpuniju sliku stanja i kako bi se sami mogli odrediti po pitanju svoje znanstvene discipline da, i kasnijeg razvoja? Studenti, naši studenti bi trebali u većoj mjeri biti izloženi međunarodnoj znanosti. Trebalo bi ih, trebalo bi im omogućiti kraće boravke na međunarodnim institucijama. A osim toga, trebali bi i uvesti znanstvenike, bilo strance, bilo Hrvate koji se trenutno nalaze na raznim međunarodnim institucijama. Priznatim, da to kažem. Priznatim, i zaposliti ih u, na našim institucijama kako bi se taj jedan transfer znanja ubrzao. Jer to je jedini način da bi vi ovu baru, kaljužu razbili i da bi se dovela svježa krv. I bilo je inicijativa u hrvatskoj znanosti u vrijeme doktora Primorca i on je osobno i doveo mnoge znanstvenike. Međutim, to se danas slabo spominje i mislim da je to jedna dobra inicijativa i da to nije skupa inicijativa. Evo čujemo i da surađuje dr. Primorac i aktualni rektor Osječkog sveučilišta zajedno sa Bocvanom. To je jedna lijepa priča, recimo. Tako je. I vi ste upoznali jednog znanstvenika koji je s njima u timu. Tako je, tako je. Profesor Cavrić iz Bocvane, koji moj i kolega i prijatelj. Da. To je jedna lijepa priča i jedan dokaz da se može i u okruženju jedne afričke zemlje napraviti kvalitetna znanost. Ali koliko možemo primijetiti, barim ja, da je to privatna inicijativa. Da nije nastala u tamo gdje se odlučuje o tome. Tako je. To je privatna inicijativa koja ima potporu države. Jer ako država stvori i da određenu slobodu tako je kvalitetnim ljudima, onda oni mogu i na osnovu svoje privatne inicijative, privatnih poznanstava napraviti mrežu i to je, ta sinergija je jedini način da se država pokrene. Idemo se vratiti na studiranje. Vidimo nedavno su bile izvješća po medijima kako na sveučilištima, pa bio je tema Zagrebačke sveučilište, baš se onako što se kaže previše štanca doktora znanosti koji ne mogu svi naći svoje mjesto pod suncem ovdje u Hrvatskoj. Kako je recimo vani, kako je to u Australiji, kako je to u Velikoj Britaniji? U Velikoj Britaniji moj prvi dojam je bio, primijetio sam da Velika Britanija fokusira svoje ulaganje u tehničke, kvantitativne, biomedicinske struke. A društvene znanosti
su također važan dio društva. Međutim, oni su to sveli na jednu, na manji obujam, ali su povećali kvalitetu. Tako da primjerice u Southamptonu vi odmah primijetite da pravni i ekonomski fakultet, to su vam male zgradice. U odnosu na određene tehničke fakultete koji jednostavno primaju i 10 puta više studenata. Mi moramo profilirati našu društvenu znanost. I ovo nije vrijeme da se ulaže u različite socijalne studije. Ovo je vrijeme da se oni društveni znanstvenici, znači socijalnih usmjerenja, da se profiliraju, da se unaprijedi njihova razina, ali da ne uzimamo i ne punimo taj sustav više. I moramo preusmjeriti to u one struke koje će donesti brže rezultate. S obzirom da odlazite u Australiju, biste li i ostalim mladim znanstvenicima preporučili odlazak iz Hrvatske? Preporučio bi im jedino ako ih vode pozitivni ciljevi. Ne bi im preporučio odlazak čisto kao reakciju na ovo trenutno stanje u Hrvatskoj. Jedino ako oni stvarno čeznu za tim znanjem i ako shvate da je ova razina znanja koju smo dobili u Hrvatskoj nedovoljna. Nedovoljna ni da Hrvatsku pokrene. Dakle, ako ih ti pozitivni ciljevi vode, svakako bi im preporučio. Ali moraju znati da je to jedna žrtva i da to nije jednostavan potez, da će puno stvari, osobnih stvari žrtvovati takvom odlukom. Koliko je vama trebalo da donesete odluku? Pa moja odluka je razvila se već u vrijeme studija na PMF-u, u vrijeme doktorskog studija. I čim sam u trenutku kad sam se izložio svjetskoj znanosti i europskoj znanosti, vidio sam da je ta moja razina znanja jednostavno nedovoljna. I to je bio logičan slijed. Pokušavao sam dosta, radio sam kraće vrijeme u Njemačkoj na institutu Leibniz u Parizu. I zatim sam otišao na master, što je Englezima primjerice bila jedna neobična odluka da doktor znanosti odlazi na master razinu. Ali to je nužnost, jer taj master daje takvo usmjereno i specijalističko znanje koje je potrebno da bi se čovjek dalje... Ali sama činjenica da ste akceptirali to znanje koje je po vama bilo na nižoj razini nego što je to vani možete dobiti, to je već prvi korak. To je prvi korak. Kad se čovjek priznati. Priznati. Da, niste se unjonili u ovu sredinu i na razvoj sveučilišta kakav je, nego ste gledali naprijed. To je pohvalno. Tako je. Znači, tako prvo je. To treba poći od sebe. Je. Često mlad čovjek kad doktorira, a znam po iskustvima mnogih kolega, pa jednostavno udari ga ta slava u glavu i ja sam sad doktor znanosti, ja sam sad najpametniji čovjek na svijetu, prilagođavam se ovom sustavu, pametujem i ne ulažem u svoje znanje. To je tek početak. Doktorat je tek početak i čovjek treba puno, puno godina, puno ulaganja u karijeru da bi se mogao zvati znanstvenikom. Znači u Australiji ćete pisati i drugi doktorat? Drugi doktorat. Iz kojeg područja? Tako je, to je agent-based modeling, to je vrsta statističkog modeliranja i predviđanja. Dobro. To je jedna probabilistika koja nam omogućuje da smanjimo ovisnost o podacima i da na osnovu računalnih scenarija mi možemo kvalitetno predvidjeti buduća kretanja. Znači, kod vas u vašoj struci ništa bez računala? A ništa bez kvantitativnog dijela. I... mogu reći da će od tog projekta koristi imati Australija kao država pa i društvo. Radit ćemo na modeliranju sustava mirovina i sustava skrbi o starijim osobama. Znači, predviđat ćemo njihove odluke prilikom odlaska u mirovinu, izbor mirovinskog sustava, izbor načina skrbi o starijima itd. I to ćemo jednim računalnim scenarijem implementirati. I zato je Australija i uložila takvu jednu sumu novca u dovođenje mene kao znanstvenika. Jeste li se dovoljno dobro pripremili za Australiju, osim ovog stručnog dijela, osim onog što vas profesionalno čeka, jeste li se pripremili za taj mentalitet ljudi, onda ima, znamo i sami, jako puno Hrvata, korijena, koji imaju korijene naše. Jeste li se upoznali sa
veleposlanicom ovdje u Hrvatskoj. Jeste li možda već prije bili u Australiji? Nisam nikad bio u Australiji. Upoznao sam se sa veleposlanicom Australije koja me pozvala u rezidenciju na prijam znanstvenika i poduzetnika. Također sam pozvan i kod našeg veleposlanika Kušena u Kamberu. I planiram, osim svog znanstvenog rada, baviti se i samim gospodarstvom, povezivanjem naših tvrtki iz Hrvatske, australskih tvrtki. Tako da planiram kvalitetno iskoristiti svoje vrijeme. I čovjek nikada nije dovoljno spreman za odlazak 17.000 km od vlastite zemlje, ali vidim to kao veliku mogućnost. A naravno planirate se vratiti? Planiram se vratiti. Da svoje znanje ovdje implementirate? Tako je. Preostale su mi još 3 godine ugovora sa Institutom Ivo Pilar u Zagrebu. To nismo spominjali. To nismo spominjali. Namjeravam zadržati svoju poziciju. Međutim, to ovisi o mnogim čimbenicima i prvenstveno o tome hoće li institut i naša znanost prepoznati mogućnost da implementiramo novi pogled na demografiju, da implementiramo nove metode, jer ovaj naš sustav i naša demografija kao znanost praktički je samo jedan paravan u kojem se priljevaju znanstvenici iz drugih struka koji nisu demografi po struci, a često se tako u medijima prezentiraju. I smatram da imamo mogućnosti, imamo kvalitetne ljude, ali oni se trebaju još dosta obrazovati i dosta ulagati u sebe. I uobičajeno postavljati retorička pitanja, ali da ste vi ministar znanosti, što biste prvo napravili u vezi hrvatske znanosti? Da sam ministar znanosti, znanstvenici bi bili plaćeni obzirom na učinak. To je prvo. Svjestan sam da su brojni ljudi u hrvatskoj znanosti uhljebljeni i ne bi išao s drastičnim metodama otkaza i slično, ali bi tim ljudima ponudio ugovore na određeno u trajanju 3 do 5 godina, izložio bi ih svjetskim trendovima, tražio bi rezultat. To je što se tiče znanosti. Što se tiče osnovnog i srednjeg školstva, da, tu treba značajno povećati plaće, jer je to onaj dio hrvatskog društva koji je još uvijek na kvalitetnoj razini. I tu primjerice ispod 10.000 kuna za jednog profesora osnovno-srednjoškolskog ne bi trebalo ići. Znači, to je malo ulaganje. Kada pogledamo na koje stvari novac iz hrvatskog sustava odlazi, na kakve gluposti. A mi tu prilikom dolaska novog ministra sjeckamo te plaće 200, 300, 500 kuna. To je jedno nestimulativno okruženje i koje kvalitetne profesore, buduće profesore, tjera dalje od tog zanimanja. Tako da imamo priljev lošijeg kadra, lošijih studenata koji kažu, a to je jedino što možemo. Išli bi na neko bolje usmjerenje, ali eto, idemo biti osnovno srednjoškolski profesori. A to je onaj segment društva koji stvara temelje i tu je potrebno značajno ulaganje. Hvala vam na gostovanju, želim vam sretan put i ugodan boravak u Australiji, u Kamberi. Hvala vama. I da ostvarite sve one svoje profesionalne, a i druge želje kada budete ondje i da nam se što prije vratite i da vaše znanje ovdje implementirate. Hvala vam. Poštovane gledateljice, cijenjeni gledatelji, bila je ovo još jedna Vivat Akademija. Hvala na pozornosti. Doviđenja.